Pozivam predsjednika Hrvatske demokratske zajednice i predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića. Svima, drage članice i članovi HDZ-a, dragi utemeljitelji, dragi hrvatski branitelji, dragi Mislave, predsjedniče gradske organizacije, svi dužnosnici na razini grada, na razini gradskih četvrti, područnih odbora, temeljnih okranaka, svih naših zajednica, poštovani zamjeniče predsjednika, poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, draga potpredsjednice, međunarodni tajniče, članice i članovi vlade, vodstva stranke, saborski i europski zastupnici, gradski zastupnici, sve drage kolegice i kolege i prijateljice i prijatelji. 34 godine od utemeljenja najvažnije političke stranke za suvremenu hrvatsku političku povijest nije puno vremena u životu jednog naroda, ali postignuća koje je ostvarila Hrvatska demokratska zajednica, predvođena našim prvim predsjednikom, doktorom Franjom Tuđmanom, plebiscitarnom potporom hrvatskog naroda, hrabrošću i odvažnošću hrvatskih branitelja, mudrošću političkih vodstava Hrvatske u presudnim, jedinstvenim i neponovljivim 90. godinama, nameće veliku obvezu i odgovornost svima nama koji smo politički nasljednici vodstva stranke iz kraja 80. i početka 90. godina. Stoga posebna zahvala utemeljiteljima, svima vama koji ste i dalje aktivni i dalje vjerujete u politiku HDZ-a, u program stranke i u naše aktivnosti koje su pokazale tako čvrstima, solidnima, stabilnima, da smo jedna od rijetkih stranaka u zemljama srednje i istočne Europe, koja je i dalje najsnažnija politička snaga u svojoj zemlji, takvih stranaka na političkoj sceni više praktički u srednjoj Europi kao što je HDZ i nema. Pozdravljam potpredsjednicu Europske komisije, Dragu Kubravku, koja je ujedno i potpredsjednica Europske pučke stranke, koja praktički na tjednoj bazi ima dobar uvid u ovaj evropski pregled i dinamiku zbivanja. Mislav i Rade i naravno Tomo i Gordan su puno toga rekli o aktualnom trenutku i o našim odgovornostima. Dopustite da ovih nekoliko minuta iskoristim za tri vrste poruka. Prva je poruka glede grada Zagreba, ovo je skup HDZ-ovaca u gradu Zagrebu, i važno je da malo dodam nešto u odnosu na ovo što su već moji prethodnici kazali. Prvo, mi imamo kao jasan cilj da osnažimo politiku i snagu stranke u velikim urbanim središtima, a najveća odgovornost je sigurno u gradu Zagrebu. Rade je govorio o tri faze upravljanja gradom Zagrebom, mi smo se trebali usmjeriti na četvrtu fazu, fazu u kojoj bi ponovno došli da zadobijemo relativno ili većinsko povjerenje građana i građanki grada Zagreba. Ta zadaća je zahtjevna zadaća, ona nije nimalo jednostavna, događa se u vremenu u kojoj realno nemamo medijsku potporu, u kojoj postoji čitav niz političkih aktera, osobito u gradu Zagrebu, koji sustavno i konzistentno kritiziraju politike HDZ-a, bilo na gradskoj razini, bilo na nacionalnoj razini. To zahtjeva veliku upornost, snagu, odvažnost i umješnost u plasiranju političkih poruka i nuđenju rješenja za probleme grada Zagreba. No, velika pozitivna okolnost za HDZ u gradu Zagrebu je uloga središnje razine vlasti na sve bitne politike koje se tiču grada. Zagrebčani i Zagrebčanke, zahvaljujući dominantnoj politici vlade, uživaju sve ove koristi i pogodnosti koje smo ostvarili u proteklih skoro sada već 8 godina. Ponajprije dizanje gospodarskog i socijalnog standarda života, dizanja prosječnih plaća,
plaća, minimalne plaće, mirovina, naknada, dječjih doplataka, inkluzivnih dodataka, prava ljudi za osobe s invaliditetom, rješavanja brojnih pitanja u vremenu kriza, isprepletene krize, potresa u Zagrebu, naravno i potresa na Banovini, sa COVID krizom, energetska kriza kao posljedica ruske agresije na Ukrajinu, pritisaka ekonomskih, financijskih, socijalnih i inflatornih. Međutim, jedan akter, a on se zove država, državom upravlja vlada, temeljem povjerenja koje dobijamo u Hrvatskom saboru, kroz našu parlamentarnu većinu i temeljem većinske volje hrvatskog naroda, se pokazala kao snaga koja je omogućila praktički čitavom društvu, to mislim i na građane, i na gospodarstvo, i na institucije, da postoji jedan veliki i snažan štit. Štit koji je očuvao socijalnu koheziju, osobito u velikim gradovima, gdje se nije oživotvorila ona parola oporbe iz proljeća 2020. posebno čini se SDP-a, 400.000 zaposlenih, o valu stečajeva, o poplavi nezaposlenosti i o ugrozi egzistencije hrvatskih obitelja. To se dogodilo njih, nije se dogodilo zato što je to bilo eto tako slučajno, nego zato što smo poduzimali mjere da se to ne dogodilo. I kada u gradu Zagrebu, a to vidimo i po prihodima proračunskih primjerice, poreza na dohodak, sve jedinice lokalne i područne samouprave, osobito grad Zagreb, imaju 23. u odnosu na 22. otprilike oko 20-25% u apsolutnom iznosu više prihoda. Koja je logika? Ako imaš nešto 100, pa onda to isto govori da imaš 125. Pa ti ne treba 30, šta će ti 30? Zašto će stavljati novo davanje na oporezivanje rada, dohodka, onoga čime se svi mi bavimo, umjesto da kažeš ne treba mi taj novac, imam dovoljno prihoda, dobro ću upravljati i dignut ću svojim potezom plaće za 800.000 ljudi koji žive u Zagrebu, ne. Aktualna vlast odluči zadržati maksimalni raspon poreza na dohodka i kompenzirati kao navodni gubitak prireza na, za grad Zagreb. Kao da prirez stvaraju oni koji su članice i članovi jedne stranke i oni koji rade u gradskom upravi. Fundamentalno pogrešan potez. Ako je moglo 45% jedinica lokalne samouprave kojima u Hrvatskoj većinsko povjerenje imaju gradonačelnici HDZ-a ostati bez onoga što su neki imali kao prirez, kako ono koji gledaju koji su ekonomski još jači. Nema nikakve logike. Znači, propuštena prilika lokalne vlasti da poveća plaće građanima zahvaljujući zakonu koju je predložila naša vlada i donijela naša parlamentarna većina. To je, mislim, ogroman prostor koji u smislu kritike aktualne vlasti u gradu Zagrebu ne smijemo zaboraviti. To je tema o kojoj svi vi trebate govoriti stalno. Zašto bi Osijeku ljudi iste profesije imali veću plaću nego u Zagrebu? Ja ne mogu razumjeti. Zagreb je ekonomski moćan, snažan, snažan od svih drugih i nikakvog razloga za to nije bilo. Mjere koje smo poduzimali omogućile su i rješavanje jednog drugog velikog problema, problema obnove. Dugo je obnova bila područje, tema kojom su se bavile oporbene stranke i mediji napadali na Zagreb. Mi smo jutros bili u Glini, tamo su bili svi mediji s nama, došli smo u Sisak i nije bilo 50%. Danas smo uručili, evo, zahvaljujući Nini i Branku, koliko mi je nakon 40-ak, postalo se poslala poštom, ali projekat je vrijedi 500 milijuna eura za cjelovitu obnovu zgrada koje su kulturno dobro, baština, državne zgrade, javne zgrade, samo da osvijestite. Hrvatsko narodno kazalište, medija, zgrade Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, brojne zgrade u Zagrebačkoj županiji, Krapinsko-zagorskoj županiji, Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, Karlovačkoj županiji.
Ja stalno pratim i čekam kad će neko to napisati. Imamo povijesnu obnovu u Zagrebu, sada već jako vidimo povijesnu obnovu u Banovini. I znate koliko novaca koje nije iskrbila gradska vlast, nije što iskrbila oporba, nisu iskrbili kritičari. Znate koliko? Milijardu i 3 milijuna eura iz Fonda solidarnosti, milijardu i 500 milijuna eura iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, 800 milijuna eura iz državnog proračuna i drugih izvora koje smo imali. 3,3 milijarde eura za ovu. Od čega je do sad konzumirano 2,2 milijarde eura. Naime, toliko projekata, gradilišta, obnovljeno više od 11.500 zgrada i objekata bilo u gradu Zagrebu i na Banovini. Obnovljena je crkva Svetog Marka, simbol grada, simbol Hrvatske. Jučer smo otvorili gimnaziju Tituš Brezovački na Gornjem gradu. Ono što je važno da kao članice članove grada se ne znači, sve škole, sve bolnice, sve institucije, kad god vidite da se obnavljaju u Zagrebu, obnavljaju se zato što je novac za njihovo financiranje njihove obnove pronašla vlada HDZ-a. Još jedna zanimljiva tema, evo jedna malo dvije anegdote, neki dan sam bio na nacionalnom odboru, prije toga na mladeži u subotu, ali moram se osvrnuti na temu koja je isto važna za Zagreb. Recimo to ovako, hrvatski državljani pritvoreni u Grčku. Možemo ih nazivati Bad Blue Boys, navijači, Ugljani, Zagrebčani, kako hoće. Dogodilo se u Ateni da su otišli tamo gdje nisu mogli trebali ili mogli ući na stadion, otišli su dogovoreni sukob sa navijačima Ajka. U tom sukobu je, nažalost, jedan grčki navijač ubijen, preminuo. Oni su tamo bili 5 mjeseci. Kada sam za blagdan Velike Gospe na Trsatu osudio huliganizam, divljaštvo navijača, oni su u medijskom prostoru to isto popodne postali naši dečki. Dečki. Pratili to. Znači, huligani su postali naši dečki. Onda su se svi ovdje izredali. Da ih treba izvući, da treba 100 Grka naći pa njih zatvoriti. Sjećam se toga. Sjećam se toga. Važno da se sjećam. I zagovarali su da se nešto napravi. Kad se vrati, kad će, kako će, što će. Onda smo mi koji nemamo nikakav međunarodni utjecaj, to je slabih dana. Inače, to je jedan od slabih točaka naše vlade. Trajni, nikakvi, kilavi, krhki, stavno, poznavajući jezike, nešto malo radili, nešto pomogli ovima koji su ih godinama ili navijači ili državni navijači. I došao je moment kad su svi shvatili da se nešto zbiva. Počeli su nešto govoriti njihovi odvjetnici da bi nešto moglo odbiti. I onda su pitali taj ponedjeljak što će biti, kad će biti. Ja kažem, strpite se do kraja tjedna. I dođe kraj tjedna, bilo nedavno, to je prilike drugi tjedna od nas, i izađe u Hrvatsku. Ne postavlja se pitanje tada, dobro, očito ste nešto radili, nešto ste znali, nešto ste se trudili, nego kako ste vi znali da će ovo izaći u petak? I jeste li vi utjecali gotovo protuzakonito na grčko pravosuđe? Vidite kult. Ja kažem, a mogu biti samo tri načina koji izaberete. Prvi način, imali smo sreće, pogodili smo. Eto, baš smo znali da će biti petak, ali to je bilo ovo slučajno. Čisti hazard, putnik. Dva, kazala je baba Vanga da će izaći poslije. Tri, mi smo bez međunarodnog utjecaja, ne znamo ništa, i je to bilo kako se.
I onda su počeli sukcesivno izlaziti, kako smo i najavili. Jučer i danas su izašli svi. 302, pošto je znate što je izgleda? Da su tamo, bilo bi šta ste učinili da ih izvadite. Sad kad su izašli, izašli su, eto tako. Pred Božićem izlaza. Prijatelju, ti si pobjednik i zato niko se voli. Afrička svinjska kuga, evo ga je ovisno. To zove već Zdravka, to je Kukašića. Nećemo sad postavljati pitanje, jer smo tu vježbu već prošli. Ali samo kratko. Tri broja koje morate upatiti svi, jer ste članovi stranke, bavite se politikom, neki angažirani, neki stignu, neki malo više, malo manje, ali tri broja koji govore sve. Prije izbijanja afričke svinjske kuge, koja je nažalost bolest koja pogađa sreću samo svinje, imali smo registriranih 800.000 svinja u Hrvatskoj. Onda je uslijedila bolest i bila je jako popularna u hrvatskim medijima i u hrvatskom političkom prostoru. Njom su se bavili svi. Oni koji Slavonije prije izbijanja ove epidemije nisu Slavonije vidjeli. Oni koji nisu vidjeli i gledaju farme, svinje, praščići, svinjokolje, što god hoćete, postali su glavni zagovornici zločistog Zagreba, mrskog HDZ-a koji ne voli Slavonca, hrvatskog seljaka, poljoprivredu i Slavonca. Mi se budimo svaki dan kako bi učinili nešto na uštrb Slavonca, ovog programa naša. Tako. Inače. I svi su se izredali. Nema ko nije od vrlih oporbenih malih političkih stranaka, koji su tu htjeli skupiti projekt. Prosvjede su vodili oni koji imaju Mercedese, a nemaju svinje. U njih su se uključili oni koji bi ponovili pucanje Oskara i Luda, kao što je napravio Bezu na Trgu Svetoga Marka. Oni su se isto ukopčali. Važno je da to zna, ti ljudi postoje, da su na tebe slušali. I poruka ovih koji su prosvjedovali, onih koji su je podržavali, bila otprilike sljedeća. Prvo, vjerojatno, sigurno ima negdje lijek, ali vi nećete dati. Sigurno ima cjepivo, ali vi ne želite dati cjepivo, ali vam je skupno. Mi smo škrti od lijekova cjepiva, kazali smo to u vrijeme COVID-a. Onda je bilo, previše je ograničenje kako ćete se boriti protiv virusa, osim da one životinje u područjima gdje bolest postoji ograničite, nemate druge metode. I naravno da smo mi kao ozbiljna vlada ustrajali na zakonitom ponašanju, ponašanju suprotno struci, najboljoj praksi, našoj, evropskoj. Slušali smo što nam kažu najveći stručnjaci za tu bolest sa veterinarskog fakulteta, iz Instituta za veterinarstvo, iz Uprave veterinarstva, Ministarstva poljoprivrede, iz Državnog inspektorata. Pratili smo što se zbiva u drugim zemljama, taj isti virus postoji više od 20 zemalja kako u Europskoj, isto mi jedini virus, ne znam, u Šengenu. A što su ovi htjeli? Ovi su htjeli, aj zatvorite oči, puste i da oni odove svoje svinjokolje, neko to prodaju, nikome ništa, ako se virus proširi, jao, ništa, vi krivi, ako ništa, nama malo pare žele. To je bio odgovor. Razumijete? Znači imate jednu ozbiljnu uređenu Hrvatsku koju smo mi dobili na najjaču međunarodnu poziciju do sada. I jednu koja bi se, recimo to tako, koristila onim kad dolaze pare iz ove uređene ozbiljne europske pozicionirane Hrvatske, kad je reč o subvencijama, ali bi u praksi radio jedan balkanski model, ako me niko ne vidi, mi ćemo zakopati strvinu u odmah živih svinja, nećemo odnijeti grču,
Razumijete? Mi onda kažemo ne, ne prolazi. Nema šanse. Ne dolazi u obzir. Jer da smo prihvatili taj balkanski model, onda vjerojatno ovih odluka na kojima smo radili, Marija i ja i tim, da nam, naravno uz potporu Dubravke, službe u komisiji koje vodi ciparska povjerenica Stela Kidakides, da naš akcijski plan i mjere i rezultate mjera ograničenja, oni sa vrlo detaljnom stručnom ekspertnom analizom kažu ok, vama je krivulja išla ovako u zadnjih 6 mjeseci oko virusa i došla je tu dolje. Sad kad ste tu dolje, znači da ste bili ozbiljni odgovorni, sad ćemo vas prebaciti na drugi režim i omogućit ćemo vam tradicionalnu svinjokolju i omogućit ćemo vam trženje svježeg mesa unutar Hrvatske i vi ste sad ok. I sad na jedan put ni te teme više nema. Danas sam vam imala pres na tu temu, pola sata, nema te mjesta. Nema. Ovi su svi izašli danas, ona je rezimirala ASK, tako što je objavljena odluka jučer u službenom listu, ali te noći ne vidimo. Pratite ovo. To je sad jako važno da razumijete sada. Pritom smo mi dali 32 milijuna eura istinskim svinjogojcima, onima koji su imali problem, da im kompenziramo štetu za uginule ili eutanazirane svinje, da im nagradimo propuštenu buduću gospodarsku aktivnost ili jedno vrijeme na svojim farmama tih svinja ne stoji. Da im interventnim mjerama pomognemo financijski dodatno, da im damo čak vaučere da kupe zdrave svinje iz drugih dijelova Hrvatske, obave tradicionalnu preradu mesa u društvu obitelji prijatelja, a još pritom im damo sredstva za dizanje razine biosigurnosti na njihovom gospodarstvu. Dakle, za okružena ozbiljnije odgovorno. Pa nije ni milimetra popustila bilo kome i nekakvoj panici koju mediji šire, da će nam ovo eto naškoditi, a cijela njihova evidencija je bila da ciljaju na dio pete izborne jedinice u kojoj smo se odgovorili. A mi to nismo dali. I sad nema više nema više kontrola, nema više. Ovo govorim da pratimo utakmicu gdje se bilo koja tema na političkoj sceni želi iskoristiti uvijek iz onog puta koji je bio kritičan prema vlade. A nikad ni jedna rečenica kredita ok. I dovodi me do druge stvari. Dovodi me do dvije oporbene teze. Jedne, vi kupujete minimum. Znate li dojam da HDZ kupuje minimum? Jer vi vidite te panegirike i komentare koji tvrde da nikad nije bilo pošto danas. Pričitajte mi to. Čitajte će biti. Evo vidite. Znači, vrlo jednostavno. Teza je lažna. Ne postoji. Ne postoji. Ja bih volio da je tako, da bi valjda naš rejting bio ne 30%, ne možda 50%. Ali nije. Druga tema, mi smo porobili sve institucije. Imate li vi dojam da smo mi zarobili DORH, USKOK, Vijepo? Ili Vrhovni sud? Ili kaznite su, bilo što. Da to stoji ili ne stoji? E sad to je jako važno, da to osvijestimo, da su to sve lažne teze. Lažne teze isti oni kojima je politički cilj ovo što vam je Gordan naznačio. Dakle, ne da svi opustimo u političku utakmicu, nego je razvidno da i oporbene političke stranke realno sagledavaju političku snagu, naša postignuća, rezultate, organiziranost, i svjesni su realnog pogleda hrvatskog čovjeka i hrvatskog igrača na onoga na koga se možeš osloniti i na onoga na koga imaš bolju da se osloni u krizi. I onda gledate strategiju oporbe. Ona se sastoji vrlo jednostavno cilj. Izvucimo na izbore i one koji nikad ne iznose. Strategija broj 1. Ste svjesni to? Strategija broj 2. Znamo da ne možemo biti relativni pobjedu u cijelom odnosu na HDZ, ali ajmo barem se dovesti u situaciju da A, ili oni sa svojim partnerima ne dođu iz
ili da povećamo naš ocjenjivački kapacitet za HDZ. Ključ. To je recentna povijest novonastalih političkih stranaka, koje za bitne stvari za Hrvatsku državu u zadnjih 100 godina nisu dali ništa, nisu postojali cijeli krajnji klima HDZ rješavao strateško pitanje suverenizma, slobode, povrata domovinskog rata, smjera prema nečemu drugom. Te stranke tada nisu postojale, nisu tome dale ništa. A kad ne postojiš ni zna ništa, onda znaš da nisi niti identificiran sa tim ključnim postignućima koje tvoj narod i tvoja zemlja ostvarivala za jednu nekoliko godina. I zato je njihov cilj realno ili ići u sjedinački kapacitet, a mi smo pokazali u više navrata da se ucjenjivati ne da. Slažem se. Šaltanja neimenovanih izvora. Sve laži. To služe da je zazovu šušu i među vama. Tjedni nas više ne po anketu, koja nas kao brine ankete nema. Ljudi mi pitaju, kažu naši ljudi, nam neka anketa. Nema anketa u kojoj smo mi problem, ne postoji. Da će se ucjenjivati bilo kome, HDZ, da sam ja na njegovom čelu sigurno neće, a preko i što mi daleko budućnosti nakon toga. Da to ne dođe u HDZ je presnažan, prekvalitetan, preodgovoran, ima dovoljno ljudi i sigurnost ono što radi u smjeru razvoja zemlje, da ga sigurno male stranke neće uspjeti. A pogotovo ne oni koji su doslovno jučer to radili i na kraju ostali van parlamentarne većine, jer skoro smiješno. Kvalitet neće to. Da su možda to i u tom kontekstu pozivam vas sve da u velikom izbornom procesu, on će trajati godinu i pol dana, kao što je radio kao 4.0 i cilj, ali za perspektivu objavitelja, budemo jako angažirani da se na trenutku zamislimo kao da smo mi SDP prvo 12-15%. To je početna pozicija u kojoj želimo da svi krenemo u te izbore. Budimo raspoloženi. Da Pelješki most nije nastao slučajno, da LNG terminal nije nastao slučajno, da druga cijev tunela Učka nije nastala slučajno, da koridor 5C nije nastao slučajno, da most Svilaj nije nastao slučajno, da most kod Gradiške nije nastao slučajno, da autocesta do Siska koja će biti završena na Gradiške nije nastala slučajno, da Rafali prvih 6.30. travnja ne dolaze slučajno, da 25 milijardi eura bespovratnih sredstava ili vrlo povoljnih zajmova iz europskih izvora nisu Hrvatskoj došli slučajno. Da 7,2 milijarde eura paketa pomoći u ovim krizama hrvatskom građanima i gospodarstvu nisu na nečije račune došli slučajno. Sve se to dogodilo kao što su rekli nama prije par sati jučer na Odboru za gospodarstvo, kako je bilo to dva pod natječina, Išobranom HDZ-a, i suncobranom HDZ-a, i tendom HDZ-a. E, zato je važno da svjesni svih ovih strateških postignuća, a one su, da smo 2017. rekli da hoćemo Hrvatsku dublje Europi, šengenskog prostora, u europodručju, u europskom stabilizacijskom mehanizmu, da, tu želimo bezvizni režim sa Sjedinjenim Američkim Državama, želimo energetsku suradnju sa SAD-om, želimo obrambenu suradnju sa SAD-om, želimo snažniju hrvatsku vojsku, snažniju policiju, zadovoljne branitelje sa rješenjem svim nedostacima, praznijama i greškama koje to ovom izabrom skoro 8 godina hrvatske branitelja. Želimo da se dostojno obilježavaju
svi ključni trenuci suvremene hrvatske povijesti, ona je vezana za temelj naše slobode i državnosti, a to je Domovinski rat. Želimo da u grudu naših demokršćanskih načela Hrvati od 1. siječnja, to vam je za jedan dan, rade samo 16 nedjelja. Za 18. studenoga druga dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Za 30. svibnja druga dan državnosti. A da Hrvatski sabor na prijedlog Hrvatske vlade predvođene HDZ-om Hrvatskom narodu donese zakon o hrvatskom jeziku. U tom duhu sve vas pozivam da budemo angažirani, pa i jednako onako kao i naši političkih sukarnici, njene protivnike sukarnici, i da se lijepo sad odmorite za Božić, za Novu godinu, kako da ga provedete u miru i sa vašim obiteljima, a da onda u idućoj godini budemo još angažirani i svi zajedno ostvarimo nove uspjehe, to je prije svega da obranimo povjerenje hrvatskog naroda, da i dalje upravljamo hrvatskom vladom, da stvorimo pretpostavke za pobjedu na europskim izborima i predsjedničkim izborima, a onda mi stove dragi kolege iz Zagreba i u gradu Zagreba. Želim svakom.